Željko Karabatak iz Istočne Iliđe dobrovoljni je davalac krvi više od 30 godina. Član je Društva dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije, a prema podacima sa kojima to društvo raspolaže, Željko je do sada krv darovao preko 70 puta, što je rekord za područje Istočnog Sarajeva. Prvi put sam dao krv kad sam bio u JNA u Leskovcu 87. godine. Drugi put sam dao u Prištine kad sam dobio prekomandu i kasnije vamo kad sam dolazio, bio sad dobrovoljni davalac. Rat je svoj učinio, išlo se malo i pod granatama i pod svemu. Radilo se koliko se moglo, koliko sam mogao davao sam. Prisjećajući se akcija i situacija u kojima je darivao krv, ističe da je najsrećniji bio kada je svojom krvlju prije nekoliko godina uspio da spasi život bebe. Najveće mi je bilo kad sam očeo za ovo dijete, kad me gospoda zovnula da je čovjek tamo u njega četvero djece da je i da je treba ta krvna grupa. I gospodin Međo je došao, prijevoznik po mene, to je njegov radni kolega i otišao sam u Košavu i dao krv za bebu. Beba je stara, u inkubator bila. E to mi je najdraži slučaj. Željko spada u grupu osoba sa rijetkom krvnom grupom AB negativnom. Iako se, kako kaže, javlja uglavnom na sve akcije prikupljanja krvi, krv ne daje svaki put, već samo kada se za to ukaže potreba. Većinom me vrate, pošto je kod mene rijetka krvna grupa AB negativna, i po potrebi me zovnu da dadnem i nikad to ne odbijam i uvijek sam na raspolaganju. Neopisiv je osjećaj kada čovjek zna da je nekom je spasio život, kaže Željko i dodaje da se bolje osjeća svaki put kada uradi takvo humano djelo. Bolje se osjećam. Jednostavno, lakši sam i nešto. Osjećam se, elan bolji mi je u meni i sve. Željko je otac petero djeci. Cilj mu je bio, kaže, da i kod svoje djece probudi svijest o važnosti darivanja krvi. U tome je i uspio, jer je i njegova kćerka krenula istim putem. Fino je upućen na taj posao, fino kako treba raditi, da se treba pomagati ljudima, da treba to jedna humanitarna pomoć i da treba raditi tako. Željko Karabatak poručuje da će krv darivati dokad god to bude mogao, jer kako kaže, znati da si nekom je spasio život je najveće djelo koje čovjek može da učini.